U prepunoj zagrebačkoj areni Dino Merlin održao je svoj drugi od 4 rasprodana koncerta i svojim pjesmama vratio me u dane koje sam već i zaboravio. A potom su se počeli nizati gosti koji su sve oduševili. Pjesma Jorgovani snimljena je davne 1988. godine, a album na kojem se ona nalazi prodan je u rekordnih 900.000 primjeraka. Do nekog idućeg puta.